Župan Koprivničko-križevačke županije Darko Koren održao je tradicionalni susret, odnosno kavicu s novinarima. Osvrnuo se na aktualna zbivanja u Koprivničko-križevačkoj županiji. Stanovnici dječjeg doma Svitanje konačno će preseliti na treći kat Županijskog zavoda za javno zdravstvo, istaknuo je župan Koren jer je ministrica Milanka Opačić stavila svoj potpis na ugovor o najmu. To je jedna tema, druga tema je moje korespondencija sa Ministarstvom obrazovanja i znanosti i sa ministrom Jovanovićem. Vi znate da smo mi reagirali na njegovo rješenje vezano uz razrješenje ravnatelja naših ustanova, naših škola. Dva su ravnatelja, gospodin Dolenec u Drnju i ravnatelj Sabolek u srednjoj školi. To je bio zapravo naš osnovni razlog zbog kojeg smo reagirali, tražeći neke odgovore od ministra na pitanje zbog čega je na taj način sankcionirao ravnatelja. Smatrali smo da je, sjećate se, ta sankcija prerigorozna i drastična, obzirom da je on zapravo dva puta kažnjen. Prvi puta novčano, kroz tu nekakvu mjeru koja je bila predviđena za takove vrste prekršaja. Drugi puta, kao što znate, došlo je razrješenje od ministra na dužnost ravnatelja, po našem mišljenju prestrogo i neopravdano. Mi smo tada ministru postavili nekoliko pitanja, ako se sjećate, obzirom da smatramo da će u pokrenutom upravnom sporu kojeg će ravnatelj pokrenuti i vjerojatno ga je pokrenuo, da će on taj spor dobiti i da će onda netko morati odgovarati i platiti trošak tog postupka. Poslali smo tada pismo, ja sam poslao pismo ministru tražeći njegovo mišljenje i odgovore na ta pitanja. Kao odgovor na to moje pismo došlo je jedno benigno pisamce koje je imalo za cilj, po mom mišljenju, samo da udovolji zakonskoj formi, da se u roku, 30 dana na postavljena pitanja odgovori. Osvrnuo se i na provedbu natječaja za zapošljavanje vozača u Županijskom domu zdravlja. Mi apsolutno smatramo da je način na koji je proveden taj natječaj ne korektan i da nije proveden sukladno zakonu. Kao što znadete, svi skupa, veliki je interes za zapošljavanje svagdje, pa onda i u tom segmentu javilo se jako puno kandidata, između ostalog i nekoliko kandidata koji su imali braniteljski status. Način na koji je provedena procedura izbora apsolutno je kontra interesa te populacije i kontra zakona po našem sudu. Mi evo dnevno imamo zapravo razgovore s tim ljudima i jučer je zamjenik imao razgovor s jednim od tih kandidata koji ima braniteljski status i danas je došao jedan čovjek. Dakle, iz tih njihovih iskaza vidljivo je da je ta procedura provedena krajnje, reći ću nekorektno, da ne upotrijebim neki teži izraz jer se naravno snima. I ja tražim određene zapravo konsekvence od onih koji su taj natječaj provodili. To je prije svega upravno vijeće koje je dalo suglasnost na prijedlog vršiteljice dužnosti ravnatelja. I tražim poništenje natječaja i ponovu proceduru. Napisao sam jedno pismo Domu zdravlja na ruke vršiteljici dužnosti ravnateljice i predsjednik upravnog vijeća gospodinu Draženu Prosu. Govorio je o uspostavi odsjeka Instituta za povijest. To je jedan projekat prilično sličan projektu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, koja je svoj ured od prije neko vrijeme također u našoj županiji osnovala u Križevcima. Sad smo potaknuti jednom idejom, inicijativom
naših znanstvenika iz ove županije u procesu dogovora oko formiranja jednog takvog ureda ovdje u Koprivnici, dakle Instituta za povijest. Jučer smo, kažem, imali te prve razgovore i vrlo smo zapravo zainteresirani za to. Moramo samo riješiti dva pitanja. Jedno je pitanje prostora, a drugo je pitanje malo praćenja i financiranja tog projekta. I evo, ja mogu reći da smo na najboljem putu da riješimo jedno i drugo. I moram reći da sam jučerašnji skup izbora sportaša iskoristio malo za razgovor s gradonačelnicom Koprivnice o nekim temama, pa između ostalog i o tome. I ona je također obećala da će i grad Koprivnica to podržati, kao što Križevci podržavaju HAZU, tako mislim da bi bilo u redu i korisno i ovako i afirmativno za Koprivnicu da također to podrži, jer na kraju krajeva to će biti najviše zapravo koristi za grad, jer će vjerojatno netko odavdje raditi u toj instituciji. Dožupan Ivan Palo svrnuo se na potrebu prostora za skladištenje opreme od Županijskog stožera za zaštitu i spašavanje, a koja bi u slučaju potrebe bila lako dostupna. Radi se o opremi, dio opreme koji imamo već, a nalazi nam se razbacan po različitim skladištima. Dolazi oprema iz programa Dravis 3. To će biti šatori, kreveti, poljske kuhinje, sve ono što ne daj Bože da nam jednog dana zatreba, a momentalno to nemamo. I radi se o opremi koja bi vrlo brzo trebala stići ili će doći tijekom iduće godine iz međunarodnog projekta u kojem isto naše županije sudjeluju, koja se zove Sirisk. Dakle, ovo je projekt koji je u pripremi, dakle nema još, on se provodi, ali ne može se još novac povlačiti, ali će se iduće godine moći povlačiti. Mi ćemo povlačiti zajedno s nekoliko županija iz Hrvatske i sa određenim regijama iz Mađarske, Srbije, Rumunjske, Bugarske, Grčke i Albanije. I ovo, i da kažem još jednu stvar, imamo županijski interventni tim Crvenog križa koji ima dio opreme, mi svake godine ulažemo, evo i ove godine smo pripremili u proračunu, to je onoj stavci kad gledate proračun vezano na županijski Crveni križ, 100.000 kuna upravo za takvu opremu, pa bismo to uskladištili na jednom mjestu u vojarni, evo bio je gospodin Gošek. Pronašli smo jedno skladište 250-300 kvadrata koje je u prilično dobrom stanju, da nam to bude tamo, može viljoškar, kamion, može do toga, da kad je hitno da to možemo realizirati. Odobren je program nastavka školovanja nakon završenog trogodišnjeg. Znate da sam ja drugo godina bio ravnatelj škole u kojoj su pretežno trogodišnji programi. Imate jako puno mladih ljudi koji završe trogodišnji program i onda shvate da su hendikepirani zato što ne mogu nastaviti studij. Jer te tri godine se puno toga u njihovom životu može promijeniti. Ozbilje se od 15. do 18. godine ili ne znam 14. do 17. shvate da mogu nešto drugo, a onda im sustav ne omogućava, nego kao kroz obrazovanje odraslih, što je komercijalno i to košta. Ne znam, prekvalifikacija s trogodišnji na četvrogodišnji program vam je između 15.000 i 20.000 kuna. Danas je to veliki novac. Ministarstvo je dakle odobrilo takav projekt da trogodišnjaci mogu u redovnom obliku, jednom od redovnih oblika školovanja to doseći. I tu želim pohvaliti naše ministarstvo. Dakle, to sam rekao i neki dan na RKC-u kad sam bio. Kad je nešto loše, mislim da trebamo reći da je nešto loše, ali kad je nešto dobro, onda je dobro. Dakle, ja pohvaljujem ekipu na ministarstvu, ali pohvaljujem i naše škole koje su se uključile u taj projekt, prvenstveno obrtničku školu koja je obuhvatila 60 učenika uz dva zanimanja. Zanimanje tehničar za računalstvo i komercijalist. Tu su učenici i iz srednje škole i iz obrtničke škole, nešto iz Križevaca, nešto iz Đurđevca. Nadam se da će iduće godine i druge škole ući u to. I oni će kroz dvije školske godine, kroz prvu školsku godinu raditi razliku predmeta, a u onoj sljedećoj godini će raditi četvrtu godinu. Dožupan Darko Sobota dotaknuo se najvažnijih točaka 12. sjednice Upravnog vijeća Županijske uprave za ceste. Prije svega ću izdvojiti točku zapravo projekte koji su iz onih izvanrednih sredstava održavanja koje smo dobili od strane Hrvatskih cesta za 2012. godinu isfinancirali i usudim se reći izgradili. Dakle, svi oni zacrtani ciljevi u onom iznosu od 13.600.000 kuna koje smo dobili od Hrvatskih cesta su izvedeni, dakle ostalo je još
urediti bankine na tim dionicama. Radi se ukupno o 21 projektu na naše tri najstarije Križevci, Koprivnica, Đurđevac. Radova je izvedeno za 17 milijuna 354 tisuće i 911 kuna bez PDV-a. Dakle, mi smo si dali tu slobodu u Županijskoj upravi za cesta, pa smo izveli i više radova. Očekujemo da ovu razliku, dakle, od 13.600 do 17.354 miliona i tisuća kuna, zapravo pokriju Hrvatske ceste u periodu 2013. godine. Ukoliko se to ne bi dogodilo, tada bi tu razliku pokrila Županijska uprava za ceste Koprivničko-križevačke županije iz planiranih sredstava za 2013. godinu. Moramo biti optimisti i vjerujemo da će se one nepravde ispraviti barem u ovom malom dijelu, jer imamo saznanja iz okolnih županija i županija na području Republike Hrvatske koja su dobila duplo veća i znatno veća sredstva od naše županije, da zbog vremenskih uvjeta nisu zapravo uspjele potrošiti te novce, ili bolje rečeno nisu uspjele opravdati sredstva i modernizirati, u konačnici asfaltirati te dionice koje su zacrtali na neki način i na temelju čega su i dobili te novce od Hrvatske ceste. Dakle, vjerujemo da će se ta raspodjela tada i u tom smislu na korektniji način tokom ove godine i nama vratiti i da zapravo isfinanciramo to iz sredstava Hrvatskih cesta. Htio bi se osvrnuti zapravo na donošenje odluke o otvaranju natječaja za izbor ravnatelja Županijske uprave za ceste. Danas je zapravo javni natječaj i objavljen, čini mi se, u Večernjem listu za novog ravnatelja, no ono što želim sada ovdje reći je zapravo, koliko god se neko trudio da to bude transparentno, to zapravo transparentno nije. U organizaciji Zajednice sportova Koprivničko-križevačke županije izabrani su najuspješniji županijski sportaši, sportašice i sportske ekipe za proteklu 2012. godinu. Tako je za najuspješniju sportašicu izabrana Miranda Tatari iz rukometnog kluba Podravka, a za najuspješnijeg sportaša tjelograditelj Daniel Miklečić iz fitness kluba Body Fit. Nakon duge sportske karijere, koja se moram priznati zbog godina bliži kraju, velika mi čast što sam primio to priznanje i što priznat rezultati u jednom sportu koji stvarno u našim okvirima se ne može zvati velikim sportom, no eto, igrom slučaja i mojih postignutih rezultata je dobio jedno svoje priznanje mjesto u sportskim okvirima. Najviše prijava ove godine bilo je u kategoriji mladih perspektivnih sportaša. Za perspektivnu sportašicu godine izabrana je atletičarka Ela Šimunčić iz atletskog kluba Križevci, a za perspektivnog sportaša Leonard Ravnjak iz boks kluba David. U kategoriji najuspješnijih sportaša s invaliditetom izabran je Ivan Šimatović iz kuglačkog kluba osoba s invaliditetom Đurđevac, dok je najuspješnija sportašica osoba s invaliditetom Božica Markovica iz športske udruge tjelesnih invalida Đurđevac. Sretna sam kao i svaki čovjek dok dobije nešto tako lijepo što je ova nagrada. To je za mene nakon toliko godina, 35 godina bavljenja sportom, još veći poticaj da i dalje se bavim i ove mlade koji su oko nas, potičem da i oni krenu se baviti sportom. Ekipa Podravka Vegeta rukometnog kluba Podravka izabrana je za najbolju žensku sportsku ekipu, dok je seniorska ekipa ronilačkog kluba Šoderica najbolja muška sportska ekipa. Također trener rukometnog kluba Podravka Neven Hrupec izabran je za najuspješnijeg trenera u 2012. godini, a Krešimir Vrhovci zaslužni je sportski djelatnik godine. U povodu obilježavanja dana jedinstvenog europskog broja za hitne službe 112, župan Koprivničko-križevačke županije Darko Koren sa suradnicima u prostorima županije ugostio je djelatnike županijskog centra 112, predstavnike vatrogasaca, policije, gorske službe spašavanja i hitne medicine. Pozivom na broj 112 građani mogu zatražiti pomoć bilo koje hitne službe. Ali ono što uvijek volja naglasiti, bar s naše strane, da smo prvi i jedini centar, zahvaljujući dobroj suradnji sa županijom, koji dan danas ima neki kontinuitet
prekograničnoj suradnji. To je prije svega bilo kroz projekt DRAVIS 1, 2 i 3, kroz koje ste nam vi omogućili određenu opremu da smo dobili kojom se koristimo u svakodnevnom radu. Sve one situacije u kojima smo se loše osjećali, u kojima smo imali i strahove i bojazni da bi moglo biti loše, dečki iz 112 su iskoordinirali. Županijski centar 112 sa sjedištem u Koprivnici zapošljava 11 djelatnika. Protekle godine primili su 43.592 poziva, a najviše ih je bilo upućeno prema hitnoj medicinskoj pomoći.